Pozvani smo na otvaranje Premier Wine Cluba na zapadnom dijelu Zagreba. Još uvijek ne znamo što nas tamo očekuje, stoga s nestrpljenjem krećemo na lokaciju. Da ovo nije još jedna sasvim obična vinoteka, bilo nam je jasno pri samom dolasku. U ovom ugodnom prostoru svi ljubitelji vina mogu pronaći rijetke i raznovrsne etikete. No pravo iznenađenje čekalo nas je u podrumu u kojem će imati priliku uživati svi ljubitelji vinskog kluba koji će primati 100 članova. Uvjeti su da ima taj životni stil. Znači da čovjek koji je tu član, da zna da ima kulturu vina, da ima kulturu ponašanja, da ima kulturu hrane, da živi taj stil života, da mu to nije nešto jo to ja sad moram, da je to nešto normalno. To uopće nema veze sa novcima, to nema veze sa stilom života. Pa evo, nadam se da sam pogodio sa tim interijerom koji je većinom u drvu. Evo, možete pogledati ovaj stol koji sam se trudio godinama, skupljao posebne poklopce kutija i od toga je izgradio stol pa do ovih vitrina i pa je do gore drva. Nekako volio bi da tu ljudi sjede, da se uživaju, da im vrijeme prođe, a da nisu umorne boje, da im nije teško. Jer vino je u stvari nešto najlakše. Znači, vino ne smije biti teško, vino ne smije biti oporo, vino ne smije biti puno tega, vino mora biti lagano, elegantno. U mnoštvu posebnih vinskih kapljica koje kriju police vinskog kluba, Dino je izdvojio neke. To je Chateau Petrus Merlot iz Pomerola, znači s njima vjerojatno ljudima, nadamo se, poznato. Milenijska berba, gdje je Jean Mousse, vlasnik Petrusa, odlučio poslati na mjesec jednu količinu tog vina i to vino se vratilo. I svi mi koji smo dobili čast i mogućnost da kupimo po koju bocu, evo, sretnici smo i prvo tu stoji u vitrini. Ili možda Obrion iz 89. koja je najbolja berba Obriona ikada. Ili možda nešto od Gaje koja ipak ima posebno znači u ovom životu ili ko to zna, sad se kraja 2015. možda, tu ima zaista pregršt ozbiljnih vina iz najboljih berbi na svijetu, što se ikad dogodilo vjerovatno. Iznimne boce članovi kluba imat će priliku čuvati pod ključem. Pa članovi kluba će imati svaki svoj jedan mali sefić gdje će se oni moći čuvati nekakva vina koja kupe negdje u svijetu ili neke boce koje ovdje kupe. Imaju svoj sef, to će si čuvati i to si mogu otvoriti, da li ovdje, da li kući. U prizemlju imamo vinoteku sa svim vinima koje mi zastupamo iz svijeta. Imamo someljera koji će ovdje u našem klubu držati radionice, neovisno o članovima. Dakle, neki ljudi koji će željeti naučiti nešto o nekim vinima, imat ćemo stručnog someljera koji ćemo organizirati te radionice, da li jedan put, dva put tjedno, koji će se moći prijaviti, doći ovdje i probati nešto što vrlo vjerojatno nisu nikad probali. Nadam se da će ovaj prvi vinski klub, nadam se da će to potaknuti neke ljude da krenu malo u smjeru tome i da nije vino samo biznis, da je vino kultura, da je vino budućnost, da je vino priroda. To je bitno, da je vino priroda. Vino nije uberi, napravi i prodaj, vino je priroda, vino je sazrijevanje, vino je nešto drugo, a ne samo to.